29. veljače 2020. imali smo točno 1.542.328 osiguranika. Dakle, 1.542.328 osiguranika. 15. listopada, dakle prošli tjedan, imamo 1.545.538 osiguranika, što je za 3.210 osiguranika više. Mi smo do sada, prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, isplatili točno, skoro 7, 6,85 milijardi kuna za različite mjere za očuvanje radnih mjesta. Dakle, 6,85 milijardi kuna. Uz to, kad se tome pridodaju i otpisani praktički doprinosi, dolazimo do brojke od više od 10 milijardi kuna. Dakle, to je ono što smo učinili do sada. Kontekst epidemije COVID-19 je važno smjestiti ono što se zbiva u svijetu. Dakle, do sada je zaraženo više od 40 milijuna ljudi, sve skupa. Samo bih podsjetio da je tih 40 milijuna danas dva puta više nego što ih je bilo 10. kolovoza. Dakle, od 10. kolovoza za 100% povećanje. Da se u određenim područjima i proširi opseg onih poslodavaca, onih grana, koje će njima biti obuhvaćene. Prva mjera se odnosi na skraćivanje radnog vremena. Kao što znate, ona se do sada odnosila na skraćenje radnog vremena od 50%. Sada idemo na 70%. Smanjuje se potrebna dokumentacija koju različiti subjekti moraju podnijeti kako bi se ta mjera pojednostavila u svojoj provedbi. A maksimalna mjesečna potpora po radniku raste sa dosadašnjih 2000 kuna na 2800 kuna. Podsjetit ću, tu mjeru trenutno je koristilo 606 poslodavaca za više od 30.000 radnika. Primjerice, u tjednu koji traje 5 dana, po ovoj mjeri, neko može raditi dan i pol, a ostala 3,5 dana nadomjestit će država u iznosu od ovih 2800 kuna, plus oslobodit će plaćanja doprinosa na taj iznos. Dakle, to je mjera za skraćivanje radnog vremena. Jednostavno, 5 dana, dan i pol radite, 3,5 ne radite, nešto ne želite, nego su okolnosti takve da ne možete raditi ili nemate narudžbi, 2800 kuna će biti od strane HZZ-a. Druga mjera, dakle ona najbitnija, ova glavna mjera koju smo imali, ako se sjećate, počeli smo sa ožujkom 3250 kuna, pa smo imali travanj, svibanj 4000 kuna, kasnije smo produžili mjeru za određene sektore u lipnju i nastavili je do danas, za točno one sektore koji su bili najugroženi. E sada, išli smo na prepravljanje ove mjere, dakle da bismo je prilagodili potrebama koje imamo trenutno. Uvodimo stupnjevanje potpore sukladno padu prometa. Naprimjer, potpora od 2000 kuna po radniku za pad prometa od najmanje 40%. Dakle, ako nekom padne promet za 40%, on dobija 2000 kuna po radniku. Stupnjevanje ide od 45 do 50% 2500, 50 do 55 3000, 55 do 60 3500, a 4000 kuna po radniku ide za pad prometa od 60% i više. Dakle, ova mjera od 4000 kuna u iznosu kako je danas bi se nastavila gdje je konstatiran pad prometa od 60% i više. Također, na sve ove iznose korisnici potpore oslobađaju se plaćanja doprinosa. I ovdje. Ono gdje smo prilagodili mjeru, što je posebno važno, i koja će sa ovom promjenom omogućiti veći obuhvat subjekata, je da se pad prometa od sada više neće mjeriti na mjesečnoj bazi. Primjerice, listopad 2020. odnosno na listopad 2019. rujan 2020. rujan 2019. nego se uspoređuje pad prometa u drugom i trećem kvartalu 2020. sa prometom u drugom i trećem kvartalu 2019. Dakle, to je praktički razdoblje od 6 mjeseci. Na taj način omogućujemo jednu realniju sliku
pada prometa u pojedinim djelatnostima i kod pojedinih subjekata. Ostavljamo iznimku za sektor kojima je rad primjerice ograničen odlukom stožera civilne zaštite, poput, na primjer, usluga hrane i pića. Njima ostavljamo mogućnost odabira, praktički im dajemo mogućnost da vide što im je povoljnije, je li to mjesec na mjesec ili drugi i treći kvartal sa drugim i trećim kvartalom.